Dobro večer, poštovani gledaoci. Dva dana nakon održanih lokalnih izbora u Bosni i Hercegovini prebrojavanje glasova nije završeno. Srebrenica je jedna od općina u kojoj je neizvjesno. Iako je kandidat koalicije Zajedno za Srebrenicu Mladen Grujičić proglasio pobjedu još u izbornoj noći, stvari su se promijenile. Čamilu Durakoviću odmah je bilo sporno kako jedan čovjek može osvojiti više glasova nego sve političke stranke koje su ga podržavale. Razlika između broja osvojenih glasova kandidata koalicije Zajedno za Srebrenicu Mladena Grujičića i svih političkih stranaka s kandidatima iz srpskog naroda iznosi 545. Nezavisni kandidat Čamil Duraković ima 80 glasova manje nego sve političke partije koje su podržavale njegovu kandidaturu. Utrka još nije izgubljena dok se ne izbroje glasovi u odsustvu 3301 birača koji je imao pravo glasati za izbore u Srebrenici. Još je sve sumnjivo i nelogično, ističe. Mi ćemo pokrenuti određene aktivnosti u smjeru pritužbi da Centralna izborna komisija prebroji ne samo jedno ili dva biračka mjesta, nego kompletne sva biračka mjesta u Srebrenici, kako bismo dobili čistiju sliku, da vidimo šta se to u stvari tu dogodilo. Grujičić kaže on je novi načelnik Srebrenice. Greške su tehničke prirode na 6 mjesta. Izlaznost glasača bila je manja, glasalo je 1000 glasača manje, što ne znači 1000 glasova manje za njega. Cifra se vraća u normalu, a cifre su, ističe Grujičić, neumoljive. To je samo taktički potez da se dobije na vremenu kako bi se mogle neke malverzacije da pokušaju da urade ovdje. Ovdje se ljudi mene ne plaše jer oni mene znaju, ja nijednim potezom, nijednom izjavom nisam uvrijedio nikoga. Tamo gdje je postojalo neslaganje, ti podaci nisu uneseni i podnesen je zahtjev za otvaranje vreće i ponovno prebrojavanje za 5 biračkih mjesta općini Srebrenica. Još se čekaju glasovi sa 6 biračkih mjesta. Pojedini birački odbori na području Srebrenice nisu radili svoj posao kako treba, nisu izvršili određene matematičke operacije sabiranja, kaže predsjednik općinske izborne komisije Srebrenica. Imali smo situacije da pojedini birački odbori nisu upisali one podatke koji su nam javili telefonom kada smo ih zvali i pitali za rezultate za nivo načelnika i nivo skupštine. Konačni rezultati izbora u Srebrenici trebali bi biti poznati u narednih nekoliko dana.